Molitva. Učenik koji je nedavno došao požali se učitelju kako nikako ne može dobro moliti jer mu stalno nešto u mislima ometa molitvu. I to toliko da zaboravi da uopće moli, nego mehanički izgovara molitve, dok je mislima na drugom mjestu. Učitelj mu reče: najjači rat mislima je tijekom molitve. To je najžešća borba sa đavlom, jer on tada najjače napada svojim šaputanjima. Gospodar to zna, pa cijeni trud. U toj borbi, ako samo formu sačuvaš, molitva će ti biti primljena zbog te borbe. Važno je samo da ti je početak dobar, da ti je namjera ostvariti povezanost s njim. Ako je tako, molitva će biti primljena. Zato treba biti uporan i moliti se i kada ti misli idu na druge strane. To je ta borba. Jer đavolska je zamka kada ti šapne: nisi sada koncentriran, sačekaj da ti dođe nadahnuće, inspiracija, smiraj. Pusti sad molitvu za neko bolje vrijeme. Budeš li to bolje vrijeme čekao, molitve će biti sve rijeđe i rijeđe, sve dok mračna strana ne prevagne. Učenik reče: učitelju, točno tako mi sve bude. A učitelj nastavi: ima đavola u obliku ljudi i u obliku zvjeradi. Najopasnija je ona treća vrsta koja te napada istinom. Servirati istinu i učiniti tu istinu idolom, tako da ostaješ zatvoren za sveobuhvatniju istinu. Znaj, uputa ti može doći bilo gdje i od bilo koga. Jedan je indijski svećenik posjećivao tajno prostitutku. Čak se iskrao jednom s vjerske ceremonije da bi k njoj otišao. Bila je oluja vani, no ni toga nije spriječilo. Kad joj je došao, ona mu je rekla: kakva oluja, nisam te očekivala. Zamisli kad bi Bogu stremio da dođeš ovoliko koliko meni hitiš. Eto, na jednom takvom mjestu i od jedne takve osobe mu je došla uputa. No on je nije shvatio. Učenik pita: kako mi je najbolje moliti? Znaš li to, učitelju? A on reče: recept za uspješnu molitvu je da prije nje zamisliš da ti je posljednja, a jedna će to i biti. I onda će ona postići svoj cilj. U suprotnom, molitve će postajati sve slabijima, a povezano sa svevišnjim će se gubiti, pa će čovjek postati kao narod koji je izlio i obožavao zlatno tele, čim se riječ od njih samo malo odmaknula. Svakoga trenutka ovaj svijet umire i obnavlja se. Samo se nama to tako ne čini zbog neprekidnosti tog umiranja i obnavljanja. To je kao da zapaljenom bakljom brzo mašeš. Zbog brzine mahanja to se promatraču čini kao izdužena vatra, a nije, samo je varka za oko. Nikad u istu rijeku zagaziti nećeš. Učenik se zahvali učitelju i vrati se među ostale učenike. Tu mu priđe jedan od starijih učenika pa reče: uzmi svjetlo od učitelja kojem si pristupio. On je mjesec koji reflektira sunčevu svjetlost. Taj će te mjesec dovesti do Božjeg proroka, do sunca, a on će te opet odvesti do izvora istinske svjetlosti. U slijeđenju je ključ.
slijediti učitelje koji slijede proroke, čime se slijedi i same proroke, a proroci su putokazi i vode ka putu spasa, putu života i izvoru od kojega je sve poteklo i kojemu se sve vraća. Prema Stvoritelju veličanstveno. Kada jednom prođeš kroz tu kapiju, nemoj biti strog prema onima koji nisu prošli. Sjeti se svog stanja, svojih zabluda i ograničenja koja si imao prije nego što si prošao tim putem i pokaži razumijevanje i milost.